To se želi nametnuti jedna svjetonazor, jedna ideologija koja je kvarna, koja je zla i koja počiva na lažima. I onda ta laž se mora silom nametati. Mora se istina potisnuti i zabraniti. Kažem, toliko ima toga, evo recimo, i onda ću završiti s ovim vezano za Jasenovac i tu priču, znači, demografski podaci iz popisa stanovništva Kraljevine Jugoslavije iz 1931. I kad se usporedi sa poslijeratnim popisom stanovništva iz 1948. Znači, prije rata i poslije rata. Pravoslavaca ima skoro 1 milijun više, a katolika ima više 800 i nešto tisuća manje. Pa kakav je to onda enormni, najveći genocid, kakav već te epiteti se tu lijepe, kada egzaktni podaci pokazuju nešto posve suprotno. A u ovaj popis nisu još uključeni i muslimani, jer kad bi se oni pridodali na ove katolike, onda bi taj omjer bio još puno lošiji za ovu srpsku mitomaniju oko Jasenovca i oko svega toga, gdje oni stalno opravdavaju, i tako smo došli, znači to je geneza rata 90-ih, upravo ta mitomanija, ta ludost, koju se ja jako dobro sjećam. Bio sam srednjoškolac tada, pratio sam, čitao sam one medije što je tada bilo dostupno, Danas, NIN, one televizije, radio, što se moglo, zanimalo me to. I dobro sam upamtio kako je to išlo i kako je to mitomansko ludilo krenulo i kako se to napuhavalo i kako se time opravdavalo ono što se već odmah na početku 1991. radilo. Znači kad su ti pobunjeni Srbi u Krajini, znači imali opravdanje kao ne želimo da nam se ponovi taj ustaše, koljači dolaze, sve će nas pobiti i tako dalje. Jer kao Jasenovac, evo znači ta mitomanska podloga je bilo opravdanje za njihovu tu kao pobudu, za ustanak protiv bilo kakvog oblika Hrvatske, neću reći čak ni države, nego hrvatskog postojanja.